Jedna izjava kratko, dakle, ocijenite ovo 2017. godinu. Pa jedna izazovna godina u kojoj su zabilježeni dobri trendovi za Istarsku županiju. Kad kažem dobri trendovi, prije svega mislim na rast zaposlenosti, na pad nezaposlenosti, ali i na realizaciju naših višegodišnjih projekata. Posebno smo realizirali projekte koji se tiču prije svega zdravlja naših građana, dakle ulaganja u zdravstvenu zaštitu, izdvajam nastavak radnje bolnice, kako u Puli, tako i u Rovinju, izdvajam naravno velika ulaganja u dijelu školstva, u dijelu socijalne skrbi naših sugrađana, dakle ulaganja u domove za starije i nemoćne. To su sve višegodišnji projekti koje ćemo nastaviti i sljedećih godina. Naravno, bit ćemo partneri gospodarstvu, obrtništvu, poljoprivredi, kako bi zajedno učinili još bolji standard naših građana. Na kraju mogu se zahvaliti i želim se zahvaliti svima koji sudjeluju na bilo koji način u kreiranju jednog boljeg života kod nas u Istri.